Sad je međutim moment da i liniju bake Zdravke, koja je bila rođena Krištof, očito je tu bilo slovenskog porijekla. Radoslav Krištof je bio veterinar i posjedovao je u Zagorju jedno veliko područje i to je rasparcelirao i prodao seljacima uz nisku cijenu da se mogu okućiti, i od toga što je to donijelo novčanog prihoda je baka kupila to veliko područje u Tuškancu sa jednom malom kućom i jednom štalom. Štala je nekad bila kuća za stanovanje, a mala kuća je bila zapravo vrlo primitivno građena, i tako da je onda 1911. građena velika kuća koja još danas postoji i po pola je pripala Mladenu Lorkoviću, a pola mom ocu. Ostali dijelovi su pripali ostalim članovima obitelji. To je negdje 2011. vraćena nama naša polovica, međutim polovica Mladena Lorkovića je zapravo ilegalno nacionalizirana, jer on je ubijen u logoru u Lepoglavi zadnjih dana NDH krajem svibnja 1945. i njegovo vlasništvo je tada već bilo zapravo... Molim? Možete samo ponoviti, nije krajem svibnja je već... Krajem travnja. Možete samo to onda ponoviti. Da, krajem travnja, prije nego su partizani preuzeli vlast, je ubijen, prema tomu je njegovo vlasništvo tada već pripalo njegovoj udovici Nadi, drugoj supruzi, i ona nikad nije bila kažnjavana, niti upitno. Dakle, to nismo tražili natrag, propustili smo to, inače bi vjerojatno bilo moguće u cijeloj kući nekakve planove raditi, a to je opet moja ideja bila, budući da sam imao vrlo mnogo kontakta sa modernom psihologijom, ja sam shvatio da bi to bila dobra metoda rješavati probleme između naroda južnih Slavena na Balkanskom poluotoku, pa sam htio načiniti jedan institut u toj kući gdje bi se dubinska psihologija interetničkih odnosa obrađivala.